Ono što sam ja kao dio ovog jednog tima koji je radio ne na inicijaciji, ali na daljoj dijelu realizacije ovog projekta, jeste da se otprilike nekakvom promjenom u ovom vaspitnom dijelu pojedinca, đaka, djeteta, učenika, postigne promjena vrijednosti u školi, u svakoj školi ponaosob, a samim tim kad se mijenja pojedinac, kad se mijenja jedan dio obrazovnog sistema, da nekako na planu cijelog društva polako, naravno, procesno, to je jedan dug proces, dolazi do nekakvih promjena koje su promjene u smislu razvoja ljudskih vrijednosti, humanosti, etičnosti, samopouzdanja, samopoštovanja, strpljenja, istrajnosti itd. itd. Znači, promjenom svakog od učesnika obrazovnog procesa, djeteta, polako da se mijenjaju vrijednosti koje su negdje vremenom otprilike bile malo zapostavljene. Unazad 30-40 godina meni se čini da generacije kojima ja pripadam, da smo velikim dijelom odgajani, odnosno odgajani kući, vaspitavani u školi uz ovaj obrazovni normalno dio, da smo na nekim osnovnim postulatima koji se danas pominju, a to je da budemo pošteni, čestiti, istrajni, humani, zahvalni, strpljivi, borbeni, hrabri, da je to bio dio obrazovnog sistema, odnosno ovaj vaspitni dio. Negdje se u ovom periodu tih svih zbivanja na ovom prostoru i na drugim, vjerovatno, kroz borbu za egzistenciju, negdje se taj dio kao da se pogubio i kao da je otišao prosto negdje u pozadinu, kao da nije važan. Međutim, sama ova, kao što vidite, istraživanja pokazuju, sama znanja, reproduktivna, kognitivna, one jesu upotrebljiva, ali onako suvoparno, jer ako nema čovjeka, ako nema ljudskog bića, ako nema povezanosti, saradnje, dobre komunikacije, dobre namjere, sve to je nekako manje upotrebljivo i ne daje onako cjelovit rezultat. Tako da mislim da negdje u perspektivi, naravno na duge staze, ja vjerujem i očekujem jedno drugačije društvo kroz drugačijeg čovjeka.